znaš šta ti? Znaš šta? Aj, baci još jednom deku na mene. Ej, slušaj me, stvarno izaću vanka, ubit ću Boga u tebi, jel ti jasno? Nemoj ti meni priče prodavati, ne možeš mi priče prodat, proziran si, doviđenja, Bog, čao, sretno vam, živi bili, da Bog da se ženili, seronja, serasi. E sad dok rat. Sad ćeš vidjeti šta je s mojom stvari. Sad stvarno. Sad ćeš stvarno vidjeti. Ajde. Sad si popio. Sad ćeš. Ajde, pasuj ti umjesto mene i spasi me. Stvarno vidjeti šta je rat. Slušaj, pasuj umjesto mene i spasi me. Aleksa je došao s namjerom da, mi smo danas kao u lokalu objavili rat jedno drugome jer je bio malo glupas pa je rekao da bi volio sudjelovati u ratu. Što stvarno može izgovoriti samo neko balav ili glup. Sljedeći put, brate, ako ti budeš ti si